Prošlo je skoro 8 godina od kako je Zhou Xiaofeng, kuvar kineskog restorana Zheng He, otišao iz provincije Shenzhou i megalopolis od 20 miliona stanovnika zamijenio glavnim gradom Crne Gore. Na proputovanju sam se slučajno zatekao u vašoj zemlji i zaista mi se dopala. Kuvarstvom se bavim 25 godina. Po preporuci učitelja koji radi u ambasadi Narodne Republike Kine u Podgorici, zaposlio sam se ovdje i od tada svakodnevno uživam dok gledam kako gosti pozitivno komentarišu moju hranu. Kada je riječ o specijalitetima, najviše voli da sprema tradicionalnu hranu svog kraja, knedle. Uz stručnost, besprekornom radu u kuhinji doprinosi i pozitivna atmosfera koju kreira sa kolegama. Imam veoma dobre odnose sa svim kolegama koji rade u restoranu Zheng He, posebno sa vlasnikom, Markom. Sviđa mi se kako se družimo. Osim što pauze od posla krase mnogobrojne prijateljske šale, zaposleni nađu vremena i da pomognu Zhou u savladavanju crnogorskog jezika. Kroz osmijeh kaže da mu najteže pada izgovaranje slova R, što ga nije spriječilo da nauči određene riječi. Naučio sam da kažem dobar dan, kako ste. Sviđa mi se kada čujem crnogorski. Zvuči kao pjesma. Uprkos tome što je daleko od porodice, ističe da se ne osjeća usamljeno. Našao je prijatelje koji također dolaze iz Kine, a voli da se druži i sa našim sugrađanima. Iako Podgorica ne može da se mjeri sa područjem iz kojeg kuvar dolazi, ona je svojim zdanjima i okolinom uspjela da ga očara. Sviđa mi se most Millennium kao i vaši parkovi. Primijetio sam da ih u Podgorici ima puno, te ponekad prošetam njima. Od cijele Crne Gore najviše mi se dopada Kolašin, posebno u zimskim mjesecima kada ga prekrije snijeg. Zbog pandemije koronavirusa spriječen je da se vrati u svoju zemlju i posjeti porodicu. Sve dok se situacija ne stabilizuje, Zhou zna da može da računa na podršku restorana Zheng He i njegovih voljenih kolega.